Teško je reći tko je ove godine više uživao u 22. Studena Croatia Openu u Umagu, gledatelji ili tenisači. Osim odličnog tenisa, gledatelji su ove godine imali priliku vidjeti prvog hrvatskog tenisača u finalu nakon 21 godine. No, nažalost, Marin Čilić je izgubio od mladog Ukrajinca Aleksandra Dolgopolova, zvijezde ovogodišnjeg turnira. We have two tournaments in Croatia, and then in these weeks tennis is becoming main subject in sport. It's a nice feeling to have those tournaments at home and to try to play well. Croatia is pretty close to Ukraine-Russian mentality, so I like the people here. I like tournaments, when they start they can afford to start at 5, so you can sleep, do whatever in the evening, go out or have some fun and still be playing on high level, so. Turnir je i ove godine obilovao teniskim zvijezdama poput prošlogodišnjeg pobjednika Ferrera, Robreda, Ivana Ljubičića i mnogim drugim zvučnim imenima. Neponovljiva atmosfera ATP stadiona tik do mora i ove godine bio jamac za odličan tenis, ali i sjajne zabave tijekom noći. Bude sve čisto kad mi dođemo, tako prljavo kad odlazimo. Dobro je kao okej, lip je Umag, ljudi su pristojni. Umag nudi nešto za svačiji ukus. Tako su organizatori obožavateljima klasične glazbe pripremili posebnu poslasticu koncertom proslavljene operne dive, Montserrat Caballé, koja nam je otkrila svog omiljenog tenisača. Well, I know Nadal in Spain will be not so happy, but I love Roger Federer very much. Istrian Gurme i ove godine nadmašio sva očekivanja, te uspio svoje posjetitelje svakodnevno nanovo očarati majstorskim interpretacijama istarskih jela i kreacijama gostujućih europskih kuhara. Jedan od vrhunaca noćnog života bio je tradicionalni izbor za Miss Hostesse, na kojem se i ove godine birala najljepša od najljepših. Želio bih naglasiti kako je ovaj turnir vrlo važan za Umag, važan je za Istru, važan je za Hrvatsku. Vidimo koliko je ovdje medija, koliko je ljudi iz gospodarstva, koliko je stranaca i zapravo je to jedan od naših temeljnih turističko-sportskih brendova. Čestitam organizatorima na sjajnom poslu. ATP u Umagu je dobio svoje mjesto u svjetskom tenisu. Sasvim sigurno da to ima poveznicu sa turizmom i sasvim sigurno da je to nešto što treba podržavati, ne samo radi sportskih rezultata, nego i radi turističke promidžbe. Uvijek nastojimo posjetiteljima dodati ono što bi nazvali dodana vrijednost, baš u tim sadržajima koji se događaju oko samih terena. Ali mi smo ovdje radi tenisa, mi smo ovdje prije svega radi toga da igrači se ovdje dobro osjećaju, da naši posjetitelji dolaze na mečeve koji su im interesantni, da nema tenisa ne bi bilo ni ničega drugog. Ovdje svi pobjeđuju i ovo je kreacija jednog zajedništva i partnera, dakle naših sponzora, lokalne zajednice, županije, dakle svih ovih koji podržavaju sponzorski, ali isto tako i ljudi koji su u organizaciji. Ja mislim da je ovaj turnir na dobrome putu da preraste još jedan iskorak da napravi. Naravno da treba puno raditi na dovođenju kvalitetnih igrača, što privlači i publiku, ali ono što je jako bitno da zemlje u okruženju sve više i više percipiraju ovaj turnir. Možete vidjeti da ovdje ima jako puno gostiju iz Italije, Češke, Rusije. Mislim da je turnir izašao iz okvira Hrvatske, što je jako bitno i što nama isto tako daje motiva da budemo i budući sponzori. Bilo je tako puno odličnih događanja, prije svega sportskih, bilo je sjajnih kulturnih događanja u smislu koncerata, odlična enogastronomija u Istra Gurme festivalu, prostoru Naša kužina,
Sve u svemu mislim da je ovih 7 dana u Umagu bilo zaista sjajno i čestitam organizatorima na odličnoj organizaciji turnira i svega onoga što se oko turnira dešavalo. Grad Umag i turnir živi u simbiozi već 22 godine. Da nema te ljubavi, puno toga se ne bi događalo i to je jedno prirodno i normalno ponašanje u kojem svi mi dajemo svoj doprinos u svojem dijelu i upravo ta sinergija, rezultat svega toga je ovo događanje. Kao što stara poslovica kaže, sve što je lijepo kratko traje. Tako je i 22. studena Croatia Open u Umagu, nažalost, prerano završio. No pripreme za 23. turnir već su počele. See you next year in Umag.